postavio prvacima. Andro Knego. Mihovil Nakić. Damir Pavličević. Ostao je bez dresa. Sven Ušić. Aleksandar Petrović. U pozadini je pomoćni trener Pavličević. Pečić. Zoran Čutura. Mladen Cetinja. Povremeno i on ulazi u igru, a danas uopće nije bilo u igri novopečenog reprezentativca Branka Vukićevića. Na Žižiću je neprestano bio u blokadi Knego. Tu je i Arapović visok 2.13 koji će se uskoro naći vjerojatno također na popisu onih visokih centara koji će zaigrati za nacionalne boje. A Pavličević koji će sjesti na klupu Cibone kada nova se lode. I Rajko Gospodetić koji mi je ovo sigurno posljednja medalja i potekla je i neka suza visokog centra Rajko Gospodetića koji sljedeće godine više neće igrati. PR politike u ruku.